Dobro mi došli na kanal. Danas ćemo govoriti na koji način možemo dobiti iz sjemena sadnicu breskve vinogradarke. Pokazat ćemo vam 3 načina, a krenimo s prvim. Najprije ćemo izvaditi sjemenke iz koštice. Moramo biti pažljivi da ne oštetimo sjemenke. Moramo biti jako pažljivi kod izbora sjemenki. Trebamo paziti da koščica bude ovogodišnja, a nikako prošlogodišnja. To ne znači da i prošlogodišnja neće uspjeti, međutim, smanjena je mogućnost uspjeha. Pritom je iznimno važno gdje udaramo košticu da ne oštetimo sjeme. Kada izvadimo sjemenke, stavit ćemo ih u vodu da stoje 24 sata. Sada, nakon što su se dobro nakvasile, ogulit ćemo sjemenke. To će ići teško, ali moramo biti strpljivi. Uspjeli smo oguliti sjemenke. Nakon toga napravit ćemo posteljicu za sjemenke koju ćemo dobro nakvasiti. Pravilno ćemo rasporediti sjemenke po posudi, a zatim ćemo ih poklopiti sa papirnatim maramicama koje ćemo također dobro nakvasiti. Tako dobro raspoređeno i nakvašeno ćemo hermetički zatvoriti i ostaviti da stoji 10 dana. Nakon 10 dana vadimo sjemenke iz kutije. Moramo biti jako pažljivi da ne strgamo korijen ili da ne potrgamo razdvojene sjemenke. Kao što vidimo, sjemenke su se izvrsno razvile tokom ovih 10 dana. Pažljivo ćemo ih odvojiti od papirnatih maramica i staviti sa strane, pripremiti za stavljanje u zemlju. Zemlju, odnosno supstrat, smo već pripremili u posude i lagano ćemo postavljati sjemenke u posudu, pazeći da korijen stavljamo dole, a da zelena stabljika ide prema van. Pokrit ćemo naravno i ostatke sjemenke.
Kao što vidite, sjemenke su se izvrsno razvile za ovih 10 dana. Nakon toga dobro ćemo zaliti sjemenke, jer ovo je vrlo kritičan moment za biljke kada prelaze iz jednog obilja vlage u novi ambijent, odnosno okruženje sa zemljom. I tako ćemo ih ostaviti neko vrijeme da se korijen razjača. S tim da i pritom naravno redovito zalijevamo. Sada ćemo vam pokazati drugi, malo jednostavniji način dobivanja sadnice iz sjemena. Sjemenke smo izvadili iz koštica, stavili smo ih u vlažne maramice i hermetički zatvorili. To smo napravili 16 dana. Kao što vidimo, sjemenke su lagano počele bubriti. Međutim, ništa se neće desiti još narednih 15 dana. Mi ćemo ih sad malo navlažiti, zatvoriti i ostaviti da stoje još naredno vrijeme. Evo još jednog načina kako dobiti sadnicu breskve iz sjemena. Ovaj način je najjednostavniji i najsporiji. Naime, trebamo čekati 5 mjeseci dok biljka počne klijati. Koštice najprije moramo staviti 2 dana da odstoje u vodi. Možemo odmah staviti u zemlju jer u ovoj posudi može poprilično narasti. Koštice moramo redovito zalijevati. Posuda može ostati na otvorenom jer nema problema sa niskim temperaturama. Nakon što smo ih posložili, pokrijemo ih sa zemljom 2 cm debljine. Da rezimiramo. Prvim postupkom vrlo brzo možemo doći do sadnice jer vrijeme od sjemena do klijanja je svega 10 dana. U drugom postupku to traje oko mjesec dana, dok treći postupak je do 5 mjeseci. Sve ove načine možemo koristiti u svako doba godine, s tim da moramo paziti da za vrijeme klijanja temperatura ne ide ispod 5 stupnjeva Celzijusa. Biće nam iznimno drago ako vas ovaj video podstakne da napravite sadnicu na jedan od ovih načina. Pozivamo vas da podržite naš rad i da se pretplatite na naš kanal. Srdačan pozdrav vam želimo.